Bog draga djeco, dobrodošli na kanal Lukine pustolovine. Danas vas čeka uzbudljiva i poučna priča o Luki koji upoznaje malu pticu koja je zaboravila pjevati. Kroz ovu pustolovinu naučit ćemo koliko je važno vjerovati u sebe, biti hrabar i pomagati drugima da ponovno otkriju svoj glas i sreću. Udobno se smjestite i poslušajte kako Luka i njegovi šumski prijatelji zajedno otkrivaju čaroliju hrabrosti i prijateljstva. Luka i ptica koja je zaboravila pjevati. Jednog tihog jutra Luka je šetao šumskom stazom koja je vodila prema malom potoku. Sunce se tek dizalo iznad drveća, a rosa je još uvijek blistava na travi. Šuma je obično u to vrijeme bila puna zvukova. Ptice bi pjevale, vjeverice bi skakale po granama, a vjetar bi lagano šuštao kroz lišće. Ali toga jutra bilo je neobično tiho. Luka je zastao i poslušao. Čudno, rekao je tiho. Gdje su sve ptice? Nastavio je hodati dok nije stigao do starog hrasta koji je stajao uz potok. Tamo je primijetio malu sivu pticu kako sjedi na niskoj grani. Izgledala je tužno. Luka je polako prišao da je ne uplaši. Bok, mala ptičice, rekao je nježno. Zašto si sama? Ptičica ga je pogledala i tiho odgovorila. Jer ne zna više pjevati. Luka se iznenadio. Kako to misliš? Ptičica je spustila glavu. Nekada sam svako jutro pjevala najljepše pjesme u cijeloj šumi, ali jednog dana sam pogriješila. Glas mi je zadrhtao i druge ptice su se počele smijati. Luka se namrštio. Stvarno? Da, rekla je ptičica. Od tada se bojim pjevati. Mislim da sam zaboravila kako. Luka je sjeo na kamen pored potoka. Znaš, svi ponekad pogriješe. Ptičica je pogledala vodu koja je tiho tekla. Ali što ako više nikada ne bude mogao pjevati? Luka je malo razmislio. Možda samo trebaš ponovno pokušati. Ptičica je odmah zatresla glavom. Ne mogu, previše me strah. U tom trenutku iz obližnjeg grma provirila je mala vjeverica. O čemu pričate? Upitala je znatiželjno. Luka joj je objasnio. Vjeverica je pogledala ptičicu i nasmiješila se. Znaš što? Ja nikada nisam znala pjevati, ali svejedno volim slušati ptice. Ptičica je podigla glavu. Stvarno? Naravno, rekla je vjeverica. Ne moraš biti savršena da bi nekome uljepšala dan. Luka je kimnuo. Možda bi mogao početi s malom pjesmom, samo za nas. Ptičica je duboko udahnula. Otvorila je kljun, ali zvuk nije izašao. Ponovno je pokušala. Ovoga puta začuo se mali, tihi ton. Bio je kratak i pomalo nesiguran. Ali Luka i vjeverica su se odmah nasmiješili. Čuo sam ga, rekao je Luka. To je bio početak pjesme. Ptičica je iznenađeno trepnula. Stvarno? Naravno, rekla je vjeverica. Svaka velika pjesma počinje s jednim malim tonom. Ptičica je ponovno duboko udahnula. Ali tada se iz šume začuo glas. Tko to pokušava pjevati? Na grani iznad njih sletila je velika stara sova. Ptičica se odmah uplašila. O ne, šapnula je. Ona je čuvarica šume. Luka je pogledao sovu. Nije znao hoće li pomoći ili će ptičicu još više uplašiti. I tada je sova rekla nešto što nitko nije očekivao. Sova se spustila bliže i pogledala ptičicu svojim velikim, mudrim očima. Tko kaže da ne možeš pjevati, rekla je mirno. Svi ponekad pogriješe, ali nitko ne gubi svoj glas zauvijek. Samo moraš vjerovati u sebe. Ptičica je pogledala Luku, vjevericu i sovu. Osjetila je toplinu u srcu, osjećaj sigurnosti koji nikada ranije nije imala. Stvarno mislite da mogu? Upitala je tiho. Naravno, rekao je Luka. Mi vjerujemo u tebe. Ptica je duboko udahnula i otvorila kljun. Ovaj put iz nje je izašao čist i melodiozan ton. Zvuk je bio nježan, ali pun radosti, kao prvi zrak sunca koji dodiruje livadu. Vjeverica je poskočila od sreće. Čuješ, to je bila tvoja pjesma, viknula je. Sova se nasmiješila. Sada samo ponavljaj. Svakim tonom sve ćeš jače pjevati. Ptičica je još jednom otpjevala ton, a zatim još jedan, sve sigurnije i glasnije. Njeni mali tonovi pretvarali su se u prekrasnu melodiju koja je ispunila cijelu šumu.
Ptice iz okolnih stabala poletile su i pridružile se pjesmi, a Luka i Vjeverica su stajali i divili se ovom čudesnom trenutku. Nisam znala da moj glas može biti ovako lijep, rekla je ptičica, s osmijehom od kljuna do kljuna. To je zato što si vjerovala u sebe, rekao je Luka. Svaka pogreška je samo korak prema onome što možeš postati. Sova je klimnula glavom. Hrabrost nije u savršenstvu. Hrabrost je u tome da se usudiš pokušati, čak i kada se bojiš. Ptičica je tada shvatila da više nikada neće zaboraviti pjevati. Njezina pjesma bila je simbol hrabrosti, prijateljstva i povjerenja. Dok su sunčevi zraci obasjavali šumu i livadu, Luka je znao da je svijet postao ljepše mjesto, barem za njega i njegove nove prijatelje. Ptice su pjevale, vjeverice su se igrale, a tajna livada nikada nije bila tako čarobna. I tako je Luka naučio još jednu važnu lekciju. Kada vjeruješ u svoje prijatelje i u sebe, sve prepreke postaju manje, a čuda postaju stvarnost. Draga djeco, pouka ove priče je da hrabrost i vjerovanje u sebe pomažu svima da prevladaju strah i nesigurnost. Čak i ako pogriješimo ili se bojimo, važno je pokušati i vjerovati u vlastite sposobnosti. Ponekad nam prijatelji i mala podrška mogu pomoći da ponovno otkrijemo svoj glas i pokažemo svima svoju pravu snagu. I tako završava još jedna pustolovina naše Luke. Nadamo se da vam se priča svidjela i da ste uživali u hrabrosti i čarove i šumske livade. Ako vam se priča svidjela, kliknite like i pretplatite se na kanal Lukine pustolovine kako biste zajedno s Lukom otkrivali još mnogo novih i poučnih pustolovina. Vidimo se uskoro u novoj priči. Bog djeco!